biti, ali ipak nakon svih tih 19 godina, 19 godina je puno, nakon različitih turbulencija unutar stranke, nakon tri predsjednika, ja sam treći već po redu, ipak smo i dalje tu. HSS je i ovim i današnjim danom, unatoč lošem vremenu, članice i članovi su dokazali da je HSS itekako živ, da postojimo, da smo tu, da se na nas može računati i svakako će se računati na HSS i u vremenima koje dolaze. Već postoji i zove se komunalna naknada. Mislim da je riječ o jednom spinu, o jednoj gluposti kojim se pokušava kazniti sve one ljude koji su štedjeli kroz svoj život i nešto stekli. Naime, oni koji su sve novce koje su stekli u životu protrajbali, da se izrazim zagorski, kajkavski, oni ga neće, oni ne bi trebali plaćati taj porez. Mislim da to nije pošteno, da je Hrvatska daleko od nekakve uređene države, uostalom najveći vlasnik najbrojnijih nekretnina koje bi trebali plaćati porez na nekretnine upravo Republika Hrvatska. Ne znam tko će to plaćati u ime Republike Hrvatske. Mi! Mi, naravno. No. Dakle, mi smo apsolutno protiv, ja sam osobno protiv. Neće biti velike, ali isto tako, ponavljam, to nije pošten porez. Možda su oni nešto mislili, ali misliti je, kažu u Zagorju, x znati. Prema tome, oni nemaju pojma, ministar Primorac i sam Plenković žive na nekakvom sedmom nebu, oni misle da je Hrvatska vrlo razvijena zemlja Europske unije i oni su vjerojatno i sami uvjereni u te laži. Ali to su, iako su oni uvjereni, ipak na kraju laži. Porez na nekretnina je glupost. Nadam se da toga neće doći. Ukoliko će doći, pozvat ćemo ljude na građansku neposlu. Svi ovim nekim povećanjem plaća. Standard saborskih zastupnika i mene, uključit će se sigurno poboljšao to za 70-80% koliko je to Plenković digao plaća. Da li je to pošteno? Mislim da i nije. Ne zbog toga što bi se ja žalio da je moja plaća sad prevelika, nego je prevelika u odnosu na prosječnu plaću. Plaća saborskog zastupnika treba biti najviše dvije prosječne plaće i to treba tako uskladiti, a onda kad se diže ukupna ekonomija, kad bi se dizale plaće svima, mirovine svima, evo onda su i saborski zastupnici zaslužili veće mirovine. Ovo je na taj način ušutkao prije svega koalicijske partnere koji su to tražili, onaj bivši domovinski pokret, stranka koja se raspala na očigled cijele hrvatske javnosti proteklo, dakle prije koliko, 2-3 tjedna, ušutkao je svoje nezadovoljenike koji se bave politikom radi osobne koristi, ali neće ušutkati niti mene osobno, niti ostatak opozicije. Dakle, plaće u Hrvatskoj su premale, cijene su narasle nekoliko puta u zadnjih par godina, inflacija nas proždire i u Hrvatskoj se živi loša. Sad, da li je to bolje nego se živi, ne znam, u Nepalu od kuda dolaze ljudi, to je sad druga stvar, ali činjenica da je 400 do 500 tisuća Hrvata napustilo našu domovinu i otišlo gdje se živi bolje, govori u prilog tome da se u Hrvatskoj, nažalost, živi loše. Možemo se sa ovom zastavom, molite vi da se slikamo, dragi, ali to na kiši.